Poruke Majke Božije iz Fatime na osobicu način aktualne u današnjem društvu uzdrmanom podjelama, osudama, grijesima, otuđenjem ljudi jednih od drugih. Gospa nas poziva na obraćanje, mir, ljubav i solidarnost. Istaknuo je u propovjedi fra Željko Klarić, predvodeći središnje euharistijsko slavlje danas u Brodskom Marijanskom svetištu. U Fatimskim ukazanjima na poseban način ostaje nam jedna snažna poruka obraćanja. Jer tajne tamo koje su objavljene od Gospe prema maloj djeci su bile takve da su malo protresle svijet. Malo su ljudi, kad ih čuju, malo se uzdrma ih. Jer prva tajna govori o ukazanju pakla. Gospa djeci pokazuje da pakao ipak postoji. Današnji svijet na neki način kao da se više nema čega bojati, nema straha ni pred Bogom. I tamo je Gospa posebno pozvala ljude na obraćenje. Pokora, pokora, pokora. Uz geslo Majko donesi ljudima Krista ujedno je liturgijski proslavljen i blagdan srca Marijinog, kome se brojni vjernici posebno utječu tijekom mjeseca lipnja. Dakle, traži se od ljudi da budu pobožni, da budu blizu Bogu. Od molitve krunice, mi u župi imamo recimo zajednicu Vojske Bezgrešne, koju ustanovio sveti Maksimilijan Kolbe, moleći, dakle stvarajući jednu zajednicu, jednu čvrstu vojsku koja će molitvom boriti se protiv zla. Fra Željko Klarić inače je rodom iz župe Podmilače kod Jajca u Bosni i Hercegovini. Prije 2 godine došao je u Slavoniju na službu župnika Vinkovačke Marijanske župe. Evo, meni je prvi put da sam u Slavonskom Brodu. Ja sam tek 2 godine u Slavoniji. Meni je iznenađenje vidjeti da se na ovako radni dan ovako puno ljudi okuplja u ovom svetištu. I drago mi vidjeti da ljudi traže Boga, da ljudi traže Božju blizinu, da ljudi preko Gospe, preko njezinog srca dolaze k Bogu. Da je to zaista tako potvrđuju i brojni vjernici koji redovito hodočaste u Brodsko Gospino svetište. Znači, mi mnogo se utječem Gospinu zagovoru i tražim pomoć njenu u svakodnevnim životnim brigama. Koliko često dolazite Gospi? Slabo, kad sam bolesna, šlagirana, pa ne možem. A što vam znači kada ovo? Pa kako da vam kažem, molim se svaku večer Majke Bože, brze pomoći. Brze pomoći podari svako dobro u cijelom životu. Evo. Tako sve se u stvari svodi na molitvu, pokoru, na mir, ljubav, ne znam, međusobno uvažavanje i tako. U stvari da čovjek bude dobar. Svoj zavjetni dan u svetištu Gospe brze pomoći na osobicu način proslavili župljani Brodske župe Bezgriješnog srca Marijina iz naselja Budajinka, sudjelujući na večernjem misnom slavlju koje je predvodio njihov župnik velečasni Andrija Djaković.